Ustavni sud Bosne i Hercegovine 6. jula trebao bi odlučiti hoće li ukinuti neustavne odredbe izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje se odnose na izbor delegata u Federalni dom naroda. Dragan Čović i hrvatska strana u Bosni i Hercegovini uvjereni su da će to otvoriti vrata za izmjene zakona koje dugo priželjkuju. Kažu, bez izmjena doći će do potpune paralize vlasti. Ukoliko se i nakon odluke Ustavnog suda BiH o neustavnosti izbora delegata u Federalni dom naroda ne izmijeni izborni zakon BiH, znači će to potpunu paralizu vlasti u zemlji, tvrdi ovo predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. Uvjeren je da će sud donijeti takvu odluku i kaže da je sada pravo vrijeme za izmjene i dopune ovog zakona. Ja očekujem recimo do kraja 9. mjeseca da Ustavni sud poništi te odredbe. Drugim riječima, mi nećemo moći implementirati izborni rezultat ako ne napravimo te izmjene izbornog zakona. Izbore bi mi mogli zakazati teoretski, ali nećemo moći implementirati. Nećemo moći zabrati domove naroda na razini teta, na razini države. Nećemo moći implementirati zakonu do izvršnu vlast. Sličnog je mišljenja i predsjednik federacije Marinko Čavara. Kaže, ako Bošnjaci ne pristanu na izmjene, doći će do raspada Bosne i Hercegovine. Ukoliko budu spremni na sličan način kao platformu uspostaviti vlast, protivno ustavno, protivno izbornom zakonu, oni ruše državu i ta država normalno da ne može takva opstati jer ona postaje sama sebi negacija. Jer država koja ne može osigurati ostvarivanje prava svojih naroda i građana, ona praktički ide u dissoluciju. S druge strane, predsjedavajući zastupničkog doma parlamenta BiH Šefik Džaferović ove tvrdnje negira. Kaže, prijedlozi koje je uputio HDZ neće biti prihvaćeni. Žavanje izbora nije moguće uslovljavati ničim, pa ni izmjenama izbornog zakona. I postoje u izbornom zakonu svi elementi da i instrumenti na osnovu kojih je moguće održati i ne samo održati izbore, nego i implementirati izborne rezultate. Stručnjak za izborno zakonodavstvo Vehid Šehić apeluje na interresornu radnu grupu da ponudi rješenja koja će zadovoljiti Ustav BiH. Bilo bi pogubno da se na nivou države desi i slučaj grada Mostara koji od 2012. nije imao izbore, ali izgleda to nekom i odgovara. Tako da će se morati reagovati. Ja bih želio da to naši političari urade, odnosno oni koji su dobili mandat u zakonodavnoj vlasti, ali morali bi reagovati i oni koji su dobili mandat, a to su predstavnici međunarodne zajednice. Ustavni sud BiH je neustavnim proglasio odredbe izbornog zakona koje se tiču izbora delegata u Federalni dom naroda i parlamentu je naložio da te odredbe uskladi sa zakonom, što nije učinjeno. Zato postoji mogućnost da sud donese rješenje o neizvršenju svoje odluke i ukine taj dio zakona. Posljedice takve odluke, ako do nje dođe, tek ćemo vidjeti.